Pozdrav ljudi, evo još jednog tutoriala. Pisati tutorial kojim ćemo pokazati nešto o programu Microsoft Office Frontpage 2003. Znači, to je dobar program za izradu web stranica, web sajta, ili, na primjer, ako želite objaviti nešto o sebi, ili nešto što volite. Ako želite napraviti svoju web stranicu, možete to učiniti jako veoma profesionalno u ovom programu. Evo, ja sam već odabrao jedan, samo ću brisati ovo što sam radio prije. I evo, imamo folder u kojem ćemo spremiti naše stranice. U toj stranici, u ovom folderu, spremamo znači naše stranice. To može biti naslovna stranica i uz nje još te stranice koje su povezane. Pa započnemo s naslovnom stranicom. Idemo na File, New i onda beremo na primjer blank page, ako želimo bijelu stranicu, znači praznu stranicu, ili ako želimo na primjer neku, kako se to kaže, temu, template se to kaže, na primjer personal website. Dabar ćemo na primjer, evo, na primjer ovo i imamo već tu spremljeno sve. Ali ako ne želimo to, onda jednostavno možemo to, evo, nova web stranica. E, započet ćemo sa blank page. Prvo ćemo dobiti naslov, na primjer, ako želimo nešto osobno, neka putovanja ili nešto, stavit ćemo naslov prikazan za to. Ili, na primjer, evo, ja ću nešto općenito. Na primjer, moja prva web stranica i sad ćemo to povećati. Ovdje su malo drugačiji fontovi, odnosno veličine, pa ćemo odabrati 40. Nije isto kao u Wordu, na primjer PowerPointu i nekim drugim programima, pa trebate se malo naučiti na to. Evo, to je naslov, možemo ga obojati u neku boju, na primjer ovu ili ovo, koji vam odgovara. Sada odabrat ćemo neku sliku. Insert, picture, clip art. Evo, zabrat ću ja prvo iz clip arta. I evo imamo znači jednu sliku. Onda da ukucate što hoćete. Evo ja sam sada nasumice. Sada tu možete staviti, ne znam, na primjer, layer, i ovako stavite. I tu možete učiniti što hoćete, možete staviti tekst, možete obojati, ja ću obojati, da izgleda kao neka linija, na primjer crvena. Ok. I ovo ću gasiti. Evo, malo ću se još to stanjiti. Eto, primjer. Evo ovako. I sad imamo dole tekst. Stavit ćemo centar. I odabrat ćemo insert interactive button. Znači interaktivni gumb za povezivanje stranica. Primjer, evo ovaj. Samo ćemo malo da urediti. Dva put klikom idete na postavke onoga što se odabrao. Evo, za početak ja ću uzeti, na primjer, o nama. Evo, ok. I imamo taj button. Sada ćemo napraviti, prvo ćemo ovo spremiti. Vrlo je važno kod spremanja da pravilno nazovete vašu stranicu. Bitno je da se nazove indeks i nastavak bude HTML ili LO. Eventualno LO znači kako vi hoćete. Nije bitno, uglavnom da bude ovaj HTML. Onda berete mapu web sajta i tu spremite. Ok, i sada nazovete samo page properties, nazovete stranicu hoćete.
Evo, na primjer, ovo neka bude naslovna. Ok. Eto ga. Sad idete na novu stranicu. Prvo se spremite, nemojte ikad zaboraviti spremiti, jer to je vrlo važno, da se ne bi ništa izgubilo. I new blank page, znači, i tu navjerujemo o nama. Evo ovako. Obojat ćemo ovaj put u plavo i malo ćemo podebljati. Evo ovako. Sada o nama možete, evo, ja ću staviti iz from file, znači. Evo, auto jedno. Koje ću centrirati. Još dole možete staviti neki oblik forme, znači kao obrazac. Evo, na primjer, option mat. Na primjer, ne znam, evo. Tako, i verujete, na primjer, tekst. Ne znam. Slažete li se, na primjer, ako pravite anketu ili nešto slično, ovo vam je dobro za to. Sada napišete jo. Team. Evo, isto tako i dole. Sada da možete da vrtite normalno, jel? Na primjer, preview, da bi red. Evo tako. Preview je da vidite kako vaša stranica izgleda, kako će izgledati na internetu. Code je ovo, znači HTML, HTML, ti kodovi koji ima stranica, internet prepoznaje vašu stranicu. Split, ako želite imati oboje. Design, samo znači design ovoga. Eto. Možete još dodati i hiperlink, na primjer, evo, otićemo na internet, stavit ćemo, ili evo, ajde, ne treba nam internet, možemo odmah postaviti, na primjer, adresu za YouTube. Evo, na primjer, www.youtube.com. Naprimjer, evo. YouTube će biti naziv, znači što će pisati na našem linku, a ovo je taj link. Tako, sada, naprimjer, kada imamo preview, kliknemo, on će nam odmah otići na YouTube. Evo vidite, to je YouTube. Evo vidite. Sad samo odemo na design, preview je isto to. Naprimjer, možemo dodati Facebook, možemo dodati bilo kakvu stranicu. E sada, dodat ćemo gumb, insert interactive button, dobrat ćemo tekst, nek bude naslov na. Ok. I sada, na primjer, želimo povezati tu stranicu sa indeks stranicom. Prvo ovo ćemo spremiti kao, ne kao indeks, već kao o nama.html. Možete još dodati ovako u donju crticu. Shift i crtica, dobit ćete u donju crticu. Ako neki internet poslužitelji ne prihvaćaju razmake, možete dodati ovo. Save. Ok. I sada imamo, ne znam, indeks ćemo uvjeti još.
Sada želimo povezati te dvije stranice. Jednostavno, znači dodamo hiperlink, desni klik hiperlink i onda beremo koju stranicu želimo da otvorimo kad kliknemo na taj gumb. Evo na primjer index. A ovdje ćemo dodati onam. Eto, spremimo i to. I sad je te dvije stranice povezane. Naprimjer, možda će vas buniti ako idete na preview i kliknete ovo. Neće se ništa otvoriti. Zato što u ovom programu je ova stranica već tu postoji i otvorena je. Ali, vjerujte mi, ako odete na internet, ako tu stranicu objavite, to će vam sigurno raditi. Nemojte se ničeg bojati. Ako možete još dodati, na primjer, tablicu. Table. Insert table. Da berete koliko ćete ovih stupaca i redaka. I tu upisujete svašta, znači. Ovako. I tako. To je to. Ovo je bio samo prvi dio, znači izrade web stranice. Drugi dio bit će vezan za postavljanje te stranice na internet. I bit će malo složenije nego sama izrada stranice, znači od FTP klijenta koji će vašu stranicu jednostavno objaviti na internet i preko njega vaša stranica će ostati na internetu, znači i tu možete kontrolirati koje će stranice biti objavljene i vašu pravu web domenu, znači www. I sad, ako vam je domena, na primjer, youtube.com, sadovo.com, to obično trebate obično za plaćanje, ali ako ne želite plaćati to, besplatno možete dobiti i neku malo drugačiju domenu, na primjer net72.net ili slično. Eto, vidimo se u drugom tutorialu, drugom nastavku i hvala na gledanju, doviđenja.